Dobar dan, učenici 4. razreda. Evo, stigli smo na kraj još jedne radne sedmice. Prethodnih časova moje okoline razgovarali smo o različitim privrednim granama. Preostala nam je još jedna privredna grana, a to je turizam. Danas ćemo se upoznati s tim šta je turizam, koje su grane turizma i upoznat ćemo se sa različitim prirodnim ljepotama naše domovine i našeg šireg zavičaja. Pa počnimo. Prepišite naslov. Najprije da vidimo šta je to turizam. Turizam je, djeco, grana privrede u kojoj ljudi privremeno borave izvan mjesta stalnog boravka u cilju odmora, razonode, liječenja, obilaska, kulturno-historijskih spomenika ili prirodnih znamenitosti. Idemo dalje. Bosna i Hercegovina, djeco, predstavlja veoma zanimljivu turističku destinaciju, što je rezultat geografskog položaja, izuzetnih prirodnih ljepota, kulturno-historijskih vrijednosti i pogodnih klimatskih uvjeta. Ovdje možete vidjeti fotografije nekih naših gradova, jezera, rijeka i drugih prirodnih ljepota naše domovine. Idemo dalje. Na području Bosne i Hercegovine vjekovima su se ukrštale različite kulture, religije i tradicije, što daje dodatnu vrijednost kreiranju specifičnog turističkog proizvoda i obogaćuje ponudu u našoj domovini. Ovdje također možete pogledati fotografije gradova širom naše domovine. Tu su Gradačac, Velika Kladuša, Mostar, Sarajevo, evo ovdje Ramsko jezero i tako dalje. Blagaj, Štrbački Bug i drugi. Zahvaljujući svemu ovome, Bosna i Hercegovina posjeduje brojne prirodne i ljudskim radom i aktivnošću stvorene mogućnosti za razvoj različitih vrsta turizma. A koje su to vrste turizma, pogledat ćemo pomoću naše mape uma. Pa da vidimo. Evo mapa. Znači, turizam je ključna riječ. Koje su to grane turizma? Planinski, primorski turizam, kulturno-historijski turizam, lovni i ribolovni, banjski turizam, vjerski turizam, kongresni, gradski i seoski turizam. Sad ćemo se, djeco, upoznati s nekim od ovih vrsta turizma. Krenimo. Najprije ćemo krenuti od naših ljepotica planina. Planinski turizam. Skijaški tereni na našim planinama, Vranici, Vlašiću, Bjelašnici, Jahorini i drugim planinama privlače djecu turiste iz zemlje i svijeta koji uživaju u skijanju, sankanju, šetnji i uživanju na čistom zraku u prekrasnom zimskom ambijentu. To sve možete vidjeti i na ovim fotografijama. Sljedeće što vam želim da pokažem je planinarenje. Zimski turizam je naravno na planinama razvijeniji nego ljetni. Međutim, tokom ljetnog perioda planine svojim zelenim livadama, prekrivenim šarenim cvijećem, žuborom rječica i potoka te cvrkutom ptica pružaju posjetiocima i ljubiteljima prirode jedan potpuno novi ugođaj koji je vrlo teško zaboraviti. Posebno su zanimljivi nepristupačni predjeli koji nude netaknutu prirodu, blještavo zelenu panoramu,
okupanu suncem s najljepšim cvjetnim ćilimima, skriveno između planinskih vrhova, mirisom koji bajku pred vama čini stvarnom. Pogledajte ovu ljepotu. Avanturistički turizam. Na planinama, odnosno na kopnu i zraku, podrazumijeva penjanje, paragliding, biciklizam, vožnje kvadovima i druge ekstremne sportove koji privlače sve veći broj kako domaćih, tako i stranih turista. Naše rijeke. Naše rijeke nude mogućnosti za rafting, splavarenje, također za odmor i rekreaciju, ali isto tako naše rijeke Una, Sana, Neretva i druge bogate su ribom, pa privlače domaće i strane sportske ribolovce. I sve više se razvija ribolovni turizam. Mnoge turiste djeco upravo privlače i prirodne ljepote naših jezera u Bosni i Hercegovini. Jezera nude mogućnosti, odnosno mjesta za odmor, rekreaciju i ribolov. Ovdje su neka od jezera, naših jezera u Bosni i Hercegovini. O jezerima ćemo govoriti posebno na nekom od sljedećih časova. Lovni turizam, osim znači ribolovnog, šume na našim planinama prepune su divljači, to privlači domaće i strane lovce. Očuvanost prirode, bogatstvo rijeka, jezera, razne vrste divljači predstavljaju izuzetnu turističku atrakciju. U BiH je divljač očuvana mnogo bolje nego u većem dijelu ostatka Europe. Te lov i ribolov u Bosni i Hercegovini predstavlja posebno primamljivu ponudu za sve koji se njime bave. Banjski turizam. Na izvorima tople termalne vode izgrađena su banjska lječilišta i sportski objekti. Fojnica, Teslić, Olovo, Gradačac i Liđa kod Sarajeva značajni su centri ovog turizma. Također, turističku ponudu naše domovine čine i njeni kulturno-historijski spomenici. To su stari gradovi i tvrđave, vjerski objekti, kulturni objekti, pisani spomenici kulture koji sve više privlače turiste koje ovo zanima. Ovdje na fotografijama vidite neke kulturno-historijske spomenike, odnosno stare gradove, tvrđave, vjerske objekte na našem širem zavičaju. U novije vrijeme jedna od važnih vrsta turizma je i kongresni turizam. Ovaj turizam je vrlo unosan i smatra se jednom od najunosnijih vrsta turizma. Kongresni turizam se uglavnom organizuje u Sarajevu, Zenici, Tuzli, Bihaću, Banja Luci i Mostaru. To je poseban oblik turizma u kojem glavni motiv putovanja nije odmor, već sudjelovanje pojedinaca na različitim naučnim, stručnim skupovima koji mogu imati znači različit karakter. Idemo dalje. Seoski turizam. Da vidimo, BiH ima velike mogućnosti za razvoj seoskog turizma. Ljudi žele da se odmore od gradske buke, zagađenog zraka, pa traže odmor u tišini sela na svježem planinskom zraku. Ko ne bi uživao u ovakvoj ljepoti? Jedna od vrsta turizma u Bosni i Hercegovini je i vjerski turizam.
Bosna i Hercegovina je, djeco, već stoljećima mjesto susreta i suživota različitih naroda, a po svom bogatom vjerskom i kulturnom nasljeđu BiH spada među najbogatije države Europe. Svaka od ovih vjerskih zajednica ima značajna svetišta koje godišnje posjećuju veliki broj vjernika. Međugorje u Hercegovini i Ajvatovica u Bosni značajni su centri vjerskog turizma. A zašto? To možete istražiti i sami. Osim ovih, Bosna i Hercegovina ima još različitih svetišta. Došli smo do primorskog turizma. Ova je vama sigurno najdraži i jedva čekate kad će raspust i da idete na more. Evo ga. Primorski turizam kod nas je razvijen u Neumu. U Neumu na obalama mora u toku ljeta je na hiljade turista koji ljetuju kupajući se na moru. Uređena je morska obala, izgrađeni hoteli i kuće u kojima turisti provode svoj godišnji odmor, a đaci svoj raspust. I stigli smo do turizma u širem zavičaju, Unsko-sanskom kantonu. Unsko-sanski kanton, djeco, ili kako ga vole zvati, zeleni kanton, zahvaljujući svojim prirodnim bogatstvima, predivnom ambijentu netaknute prirode, ima sve uvjete za razvoj različitih vrsta turizma. Od turizma na vodi, rekreativno-sportskog, banjskog turizma, lovnog i ribolovnog, kongresnog, seoskog, te kulturno-historijskog turizma. Svim posjetiteljima pruža nezaboravan užitak koji traje i nakon što se posjeta okonča. A sad ćemo, djeco, pogledati jedan video koji govori o prirodnim ljepotama našeg šireg zavičaja. Tražite idealno mjesto za odmor. Prirodnu oazu, nezaboravno uzbuđenje i avanturu. Dobrodošli u Smaragd Bosne i Hercegovine. Povezivanje ljudi, prirode, kulture i tradicije. Za ljubitelje ekstremnih sportova i adrenalina. Destinacije i prirodne ljepote koje će vas impresionirati. Bogatstvo kulturno-historijskih spomenika. Doživite dašak prošlosti bosanskog kraja. Odmor kakav zaslužujete. Eto, djeco, i sami ste mogli da vidite kakve to sve uvjete za razvoj turizma posjeduje naš kanton. A sada ćemo zapisati nekoliko rečenica o ovoj lekciji kojoj smo danas govorili. Pa prepišite u svoje sveske. Šta je to turizam? Od čega zavisi razvoj turizma? I ovu posljednju rečenicu. Čuvanjem, djeco, okoliša i lijepim ponašanjem i vi možete doprinijeti razvoju turizma.
I za kraj, djeco, pred nama je jedna domaća zadaća. Zamislite da su TV učiteljice, vaše TV učiteljice, stranci koji žele da posjete mjesto u kojem vi živite. Kako biste nas privukli da posjetimo baš vaše mjesto, vi imate jedan zadatak. A zadatak je da napravite turistički vodič mjesta u kom živite. Možete ga uraditi na različite načine. Tako što ćete napraviti knjigu o svom mjestu ili mapu uma, reklamni plakat ili neki drugi način kojeg se vi sami dosjetite. A za kraj bi uputila jednu poruku za sve one koji žele da posjete naš širi zavičaj. Dođite kao gosti, idite kao prijatelji. Draga djeco, sretan i ugodan vikend vam želim. Doviđenja!